Biti poduzetnik danas je veliki izazov. Porast cijena sirovina, nestašica radne snage i nesigurna budućnost problemi su koji muče vlasnike poduzeća. Kako su se u novim okolnostima snašli naši poduzetnici u Njemačkoj, pogledajte u reportaži Dejana Đukića iz Minhena. 2 godine otežanog rada zbog pandemije ostavile su duboki trag ne samo kod običnih ljudi, nego i kod privatnih poduzetnika u Njemačkoj. Premda je država nastojala brojnim mjerama olakšati poslovanje u kriznom razdoblju, posljedice se osjećaju svakodnevno. To je poglavito izraženo u ugostiteljstvu, iz kojeg je velik broj radnika otišao, jer zbog pandemije 2 godine nisu mogli raditi. Pa to je bilo nešto novo, neočekivano i mislim da je to bila u gastronomiji najveća možda promjena do sada. Zatvoreni smo preko noći, onda smo radili nešto za ponijeti, dostave i tako te neke stvari, ali mislim da je cijeli taj proces koliko je trajala korona odrazio se jako puno na radnike, na radna mjesta. Prvo su ljudi ostali bez radnih mjesta, a onda su poslije otišli u neke druge branše. Ono što se dogodilo, znači da smo ostali bez radnika, ne mi konkretno, ali većina poslodavaca, možda na kraju čak i ne bude tako loše, možda donese nešto dobro. O standardu u Njemačkoj Dejan kaže. Standardom sam zadovoljan, tu ne mogu se požaliti, može uvijek bolje, treba težiti boljem, ali standardom sam zadovoljan. Inflacija radi svoje, cijene idu gore, to osjetimo, ali to se sad malo treba balansirati, treba će još neko vrijeme dok se prilagodimo mi svoje cijene, cijene nabave i cijene personala. A o plaćama i inflaciji naš sugovornik ističe. Naravno da je i to utjecalo, to je veliki problem, ali osobno tu kod nas mi kad radimo, znači ako mi dižemo cijenu u restoranu, onda isto dižemo i radnicima tako plaće i mislim da bi svi to trebali pratiti, sad je samo do kud ćemo ići da opstanemo i mi i da imamo personal. A doznali smo što misli o povratku i investiranju u domovini. Uvođenjem eura i općenito zbog potražnje, ali mislim da još uvijek ima dosta prostora da se kupi na dobrim lokacijama koje mogu parirati definitivno Europi i svijetu, a nisu još uvijek toliko skupe kao na nekim drugim mjestima u svijetu. Otežano poslovanje najviše se vidi u segmentu zdravstva. Nedostatak osoblja je problem broj 1 kojem se ne nazire rješenje. O aktualnim problemima u zdravstvu razgovarali smo sa doktoricom Gian Horn. Pa trenutačno je, kao što ste rekli, situacija se zaoštrila u Njemačkoj. Cijene su skočile, primanja su pala za nas liječnike, tako da je trenutačno mi kao poduzetnici smo počeli da radimo više kako bi održali primanja koje imamo i pokrili izdatke koje imamo. Gorući problem je nedostatak kvalitetnog medicinskog osoblja. Teško je. Imamo velikih problema sa personalom u tome što nam personala dosta treba, posla ima dosta, ali nam treba kvalitetnog personala jer sestre one moraju odraditi svoj dio, moraju biti ljubazne prema pacijentima. Meni osobno je to jako važno da je i rad u timu, da je harmoničan, da se svi dobro slažu, ali i rad sa pacijentom isto da je kultiviran i ljubazan, da se pacijenti kod nas dobro osjećaju i da imaju povjerenja u naš rad. A o eventualnom povratku u domovinu doktorica kaže. Za sad se nisam sa tim temom baš ozbiljno zabavljala. Mislim, kad pomislim na doma, na more, na klimu, vuče me. Ali trenutačno još nisam imala ozbiljne razmišljanja o povratku natrag. Naš sugovornik Andreas uspješan je poduzetnik u ugostiteljstvu i automehaničarskoj branši. O izazovima poslovanja u doba pandemije i aktualne krize ističe. Pa trenutno rekao bi je mnogo teže nego prije vrijeme korone iz razloga što je jako malo radne snage, ponestalo je radne snage, da ne govorimo o dobroj radnoj snazi. I to otežava razvoj posla i sam posao u biti mnogo je teže. Planira li se Andras vratiti u Hrvatsku i investirati u domovini? Pa
Ideje imam, ali u skoroj budućnosti mislim da, barem za nekih par godina, do toga još neće doći, ali imam neke ideje gdje bih to htio isprobati barem. Biti poduzetnik nije nigdje jednostavno, no u Njemačkoj država stimulira poslovanje, poslovni okoliš kako bi zaštitila radna mjesta i napravila što kvalitetniju poduzetničku klimu. Upravo taj pravni okvir, dobra komunikacija i povjerenje mogu biti smjernica i Hrvatskoj kako bi ovakve priče bile ispričane i u domovini.